Pa evo, meni je drago da povodom Dana grada Pule imamo priliku otvoriti još jednu izložbu u nizu. Ovoga puta autorsko djelo Duška Marušića Čičija, koji je evo napravio simboličnih 70 fotografija grada Pule povodom 70. obljetnice oslobođenja grada Pule. Mislim da je Čiči napravio puno na promociji grada Pule, da je pokazao i dokazao da iz svog objektiva vidi neke trenutke koje vrijedi zabilježiti, ali i ono što je isto tako bitno, da je jako puno napravio osim same promocije grada na području međunarodne suradnje, gdje je i isto tako sliko i odradio mnoge izložbe naših gradova pobratima. Pa znači mi puno jer evo do sad više ili manje stalno sam obrađivao gradove pobratime i pošto Pula ovu godinu slavi 70 godišnje oslobođenja, a ja 60 godina života, onda je bilo u redu da se počastimo međusobno, pa sam ja eto Pulu na neki način počastio s ovom izložbom. Prvo bih pozdravio goste koji su došli izvana u naš grad. Imamo ovdje prijatelji iz Graca, iz Sarajeva, iz Banja Luke. Pozdravio bih drage Puljane, drago mi je što vas je toliko, ne zbog mene, nego zbog izložbe, da vidite kako vam Pula lijepo izgleda. Nadam se da ćete biti zadovoljni sa slikama. O fotografijama vam neću puno pričati jer mislim da fotke pričaju same za sebe. A sve što želim da ti dam